Čini mi veliku čast i zadovoljstvo što vam se danas obraćam u ime svoje 14. generacije. Školovanje na Policijskoj akademiji za sve nas je bila velika obaveza, ali i velika čast. Tokom dvogodišnjeg školovanja koje je bilo puno izazova, uspona i padova, posebno bih istakla nesebičan trud naših profesora, kako bismo sutra, kao već afirmisani policijski službenici, obavljali svoj posao na maksimalno profesionalan način i uvijek u skladu sa zakonom. Posebnu zahvalnost dugujemo našim razrednim starješinama, koji su uvijek bili tu za nas i podržavali nas od početka pa sve do samog kraja našeg školovanja. Možemo slobodno reći da su za nas sve ovo vrijeme bili kao drugi roditelji. Moram istaći da su uslovi na akademiji bili izvanredni. Smatram da je država Crna Gora opravdano uložila svoja sredstva u naše obrazovanje na Policijskoj akademiji kao jedinoj obrazovno-bezbjednosnoj ustanovi u Crnoj Gori. Polaznici Policijske akademije kao budući policijski službenici ovdje stiču znanja i vještine zasnovane na evropskim standardima, izgrađuju stav koji garantuje poštovanje osnovnih vrijednosti demokratije i vladavine prava. Zaštita ugleda, profesionalizam i nediskriminacija moraju biti vodilje u našem građanskom i policijskom postupanju i moraju se temeljiti na bogatstvu naših etničkih, religijskih i drugih različitosti. Shodno tome, drage moje kolege, ne smijemo dozvoliti sebi da završetak Policijske akademije bude i kraj našeg obrazovanja i usavršavanja, već moramo biti spremni za permanentno usavršavanje i cjeloživotno učenje. A meni je, drage moje kolege, bilo zadovoljstvo sa vama provesti ove 2 godine školovanja na Policijskoj akademiji i nadam se da ćemo u budućnosti sarađivati i zajedničkim snagama se oduprijeti svim bezbjednosnim izazovima koji nas čekaju. Poštovani ministre Adžiću, uvjeravamo vas da je 14. generacija akademaca i akademki u potpunosti spremna za budući profesionalni angažman. Znam da ćete cijeniti naš trud i rad koji smo uložili tokom školovanja, a mi vam obećavamo da ćemo profesionalno, časno i odgovorno obavljati svoj angažman na policijskim dužnostima. I na samom kraju posebno bih istakla važnost uloge žena u policiji. Žene kao policijski službenici ravnopravno obavljaju i izvršavaju policijske dužnosti, školuju se, unapređuju svoja stručna znanja i vještine, a to potvrđuje činjenica da je meni pripala čast da vam se danas obratim. Shodno tome, nadam se da će sve moje koleginice iz klase, kao i sve ostale policijske službenice, nastaviti da se edukuju i savršavaju svoje znanje i vještine, kako bi zajedničkim snagama povećali nivo zakonitosti, odgovornosti i poštovanja ljudskih prava i osposobili se za efikasniji odgovor na aktuelne bezbjednosne izazove. Hvala, živjela Crna Gora!